Gledalci, dobroveče i po sedmi put. Dobro nam došli. Dobro večer iz Opatije i srdačan pozdrav s finala Jadranskih susreta. Ako smo do sada u ovih proteklih šest tjedana naglašavali da smo se javljali s prepune Opatijske rive, onda je to bilo više nego točno. Međutim, što reći večeras? Ako nas je do sada na ovim priredama pratilo barem 6 do 7 tisuća gledalaca, onda ih večeras ima barem koja tisuća više i mislim da smo se time onda i preskromno izrazili na ovim tribinama. Sasvim sigurno nisu svi stali, mnogi još čekaju i smjestili su se negdje uokolo. Ima ih u tolikom broju ovdje okolo nas, ima ih u tolikom broju ovdje oko nas da bi posjetom mogo biti zadnjeni blagajni naših prvoligaških nogometnih momčadi. Pravi dekor za naše finale, za dvije ponajbolje ekipe ovogodišnje serije Jadranskih susreta, za ekipe Poreča i Lovrana. I u ovih proteklih šest tjedana prodefiliralo je ovim našim poligonom zaista na stotine natjecatelja iz Istre i Slovenskog primorja različitog uzrasta i zanimanja, jednostavnih, dragih ljudi koji su nam svesrdno pomogli da ostvarimo ovaj ljetni program s namjerom da zabave i sebe i vas. Stoga još jednom srdačan pozdrav i naša zahvalnost gradovima Izoli, Lovranu, Malom Lošinju, Novigradu, Piranu, Poreču, Rovinju i Umagu. Red je također da se zahvalimo i našem ljubaznom domaćinu na gostoprimstvu, gradu Opatiji, koji nam je ustupio ovu predivnu luku i ovu predivnu rivu. Uostalom, ovdje s nama nalazi se večeras i predsjednik Skupštine općine Opatija, drug Anton Kalčić, koji će vam se obratiti sa par riječi. Druže Kalčiću, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Sa zadovoljstvom prihvaćam vašu zahvalu, tim više što smo ponosni da smo domaćini ovim jadranskim susretima. Drago nam je da ste se u Opatiji ugodno osjećali i drago nam je da smo zajednički sa uspjehom priveli finalu ovu prijateljsku manifestaciju, ovaj susret. Posebno zadovoljstvo nam čini što vlada ovako izuzetno zanimanje za ovu manifestaciju u Opatijskoj luci, što nesumnjivo doprinosi učvršćenju prijateljskih odnosa među svim učesnicima. Koristim ovu priliku da i ovog puta još jednom pozdravim sve učesnike, da im čestitam na postignutom rezultatu i da im zaželim i ovo večernji uspjeh. Također pozdravljam sve prisutne posjetioce, gledaoce, drage goste. Radio Televiziji Zagreb, čestitke i također hvala. Hvala vama, druže Kalčiću, na toplim riječima. Hvala. Evo nas sada u društvu, večeras to već mirno možemo s pravom reći, naših dobrih starih znanaca. Kapetana, ekipa i predstavnika gradova, evo, Poreč predvode, vi već dobro znate, kapetan ekipe drug Anton Tomičić i predstavnik grada Poreča drug Janko Martin. Druže Martine, dobro vam večer. Pa evo, došao je čas velikog finala. Recite, jeste li se nadali tako velikom uspjehu, tako izvanrednom plasmanu? Da budem iskren, i nismo se nadali. Međutim, eto, vidite, zalaganjem sportaša i sportskih radnika naše komune uspjeli smo. Moram posebno napomenuti da nam je bilo teško u polufinalnoj susretu sa ekipom Izole, koja je pokazala vrlo dobre rezultate i bila vrlo dobra. Tijesno ste ih pobjedili, sjećamo se. Međutim, mi smo dosta tijesno pobjedili i njih, evo nas večeras ovdje zajedno sa Lovrancima. Svakako vam želimo mnogo sreće. Hvala. Naravno, nije vam teško prepoznati i naše prijatelje iz Lovrana, to je
kapetan ekipe Armando Bresan i predstavnik grada Lovrana, drug Anton Pošić. Dobroveče, dobro nam došli. Što ste nam vi reći, druže Pošiću? Čujte, na ovo što je rekao naš dragi Porečan, slušajte, ovo je praktički jedan prijateljski izazov na koji Lovran znati će tako prijateljski odgovoriti. U duhu tradicije želja je Lovrana da i Poreč dugo pamti ovaj susret. I u znak sjećanja i potvrde prijateljstva predajemo vam ovaj mali poklon našeg grada Lovrana. Draga prijateljske je našeg Marčenića Josipa, njegov lični, a to je naš slikar iz Lovrana. Evo da pogledaju naši zrinski gledalci ovu krasnu sliku, što je Lovran poklanja svojim večerašnjim suparnicima, ekipi Poreča. Suparnike u večerašnjem dvoboju je ekipa Lovrana, izvolite. U znak sjećanja na ovaj susret, koji će se dugo, dugo pamtiti, poklanjamo jedan rad istarsku bukaletu, iz koje se i danas piju specijaliteti, odnosno poznata istarska supa. Vjerujem da će ih podsjećati ona na dugo, dugo niz godina na ovaj današnji susret. Pamćeno u Lovranu. Pazit ćemo to u posebnoj vitrini. Sigurni smo da hoćete. Evo, ja mislim da je sada zaista sve rečeno što je trebalo reći. Sada ćemo konačno eto prijeći sa riječi na djela da bismo vidjeli tko će biti konačni pobjednik ovogodišnje serije Jadranski susreti, kome će pripasti Zlati Jadran po 150.000 dinara za razvoj masovnog sporta i fizičke kulture. Evo nas u međuvremenu, nalazimo se već na poziciji prve igre u društvu naših prokušanih, marljivih sudaca. To su Stanko Kučan i Vlado Mahović. Dobroveče. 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 Sve je spremno, dakle možemo početi na posao. Idemo odmah. Vlado, propozicija prve igre. Prva igra bakljada. Zadatak je natjecatelja da donese sa putače 5 upaljenih baklji. Pobjeda donosi 2 boda. Evo da odmah predstavimo i prve natjecatelje u prvoj večerašnjoj igri koju, rekao smo, nazivamo bakljada. To su za Poreč Džani Prodan, ruku molim, Saša Beneš, Braco Trifunac i ovdje Zoran Jendrašić. I evo, hoće se u bakljadi natjecati za ekipu Lovrana. U moru se već nalaze, u zračnicama, kao što vidite, Serđo Dešković, natjecatelj broj 2, Bruneto Mavrinac, zatim Darko Bolanča i odna kopnu uz nas Ferdo Hitrec. Idemo na mjesta odmah. Zagušujuću buku i navijanje svojih grlatih i dobro opremljenih raznim rekvizitima navijača, u more su skočili natjecatelji Lovrana i Poreča u natjecanju za prve bodove našeg velikog finala. Evo, za sada mala prednost ekipe Lovrana, kao što vidite. Cilj je natjecatelja, kao što reče upravo sudac Maković, da u što kraćem roku sa jedne na drugu stranu ove staze prenesu ovih 5 upaljenih baklji. To je eto jedna vrsta plivajućih lučonoša. Vi vidite kako se ta igra odvija sasvim dobro na svojim ekranima. Natjecatelji na izmjence skidaju jednu po jednu baklju, dodaju jedan drugome, pazeći pri tome, razumije se, da je ne ugase, da im se bakle ne ugase i donose je na zato određeno postolje na drugoj strani. Ekipa koja bude brža osvojit će prva 2 boda. Još jedna sasvim
kratka informacija. Kao što vidite, ekipa Lovrana je u bijelim majicama, a ekipa Poreča u crvenim. Na vašim crno-bijelim ekranima Poreč je u tamnim dresovima. To će biti tako znak raspoznavanja u toku čitave ove naše finalne emisije. Za sada nesumnjivo prednost ekipe Lovrana. No, treba pričekati, jer dogodi se da se nepažnjom baklja ugasi u moru. Sve je to sasvim blizu u moru. Lovran već ima tri baklje, kao što vidite. Lovran tri baklje, a Poreč je sada donio svoju treću baklju. Dakle, nesumnjiva za sada, nesumnjiva prednost ekipe Lovrana. Lovran ima još samo jednu baklju koju treba prenijeti s jedne na drugu stranu. Evo im jedna mala plivačka egzibicija. Primjeran delfin. I čini se da to doista neće biti dostižno ako ova baklja upaljena dođe na svoje mjesto, a doći će, to će biti pobjeda Lovrana. Sumnje nema, pet bakli gori. Lovran, dva boda. Pobjeda Lovrana. Dakle, volimo Gordana, prva dva boda u večerašnjoj emisiji za ekipu Lovrana. Lovran vodi 2:0. Mi se, međutim, nećemo dati smesti sa ovim prvim bodovima. Evo, već smo kod druge igre. To je igra trampolin ili elastična mreža. I evo djevojaka koja će se boriti za porečku ekipu. To su Vesna Požarić, Vesna Pribetić, Mariza Jugovac i Eni Ravnić. Na trampolinu će se za ekipu Lovrana natjecati Tatjana Miščević, Manuela Corelli, Sonja Šumberac i Mira Sandalj. U ovoj igri prva nastupa ekipa Poreča. Zadatak je natjecateljki da ubace što više lopti u koš. Protivnička ekipa ih u tome ometa. Vrijeme igre po ekipi 2 minute, a pobjeda donosi 2 boda. Na mjesta. Pozor. Dakle, vidimo u čemu se sastoji ova igra. Ukoliko je već ne poznajete, djevojka na trampolinu skače, hvata loptu i ubacuje u koš, a njezina suparnica sa malog trampolina je pokušava omesti. Međutim, Lovrančanki to do sada nije uspjelo. Međutim, i ta se lopta računa. I bijela lopta se računa, gdje ste? Obje uše, to je senzacija. Evo sada izmjena. Već smo naglašavali kod ove igre da ekipe imaju pravo zamjene skakačice.
gotovo, dakle brojanje lopti slijedi. Evo vidimo i sami da je djevojkama ova igra zaista išla od ruke. 16 lopti u košu, 3 su autokoša, ali se broje i vrijeme minuta 20 sekundi. Minuta 20 sekundi i 16 lopti u košu za ekipu Poreča. Priprema! Priprema! Pozor! Jedna minuta. Sada će i Lovran iskoristiti zamjenu. Čini mi se da je razliku do rezultata ekipe Poreča gotovo sada već nemoguće nadoknaditi. Sve je jasno, Lovran je ubacio 11 lopti u cijelom roku od 2 minute, dakle pobjeda Poreča i 2 boda ekipi Poreča. Dakle, prva 2 boda večeras sa ekipu Poreča i sada je stanje 2-2, dakle nerješeno. Ovdje ćemo naravno odmah nastaviti, ali bacimo, dragi gledalci, još jedan pogled na ovaj prekrasni prizor koji nam se pruža ovdje u Luci u Opatiji, na tisuće i tisuće razdraganih navijača koji bodre svoje ekipe. Moramo vam reći da je ovo slavlje, da je ova buka počela još rano popodne danas u Opatiji, da su se već tu našli brodi navijači iz Poreča, iz Lovrana, da su to brojni brodovi koji ulaze na čelu sa našim brodom ratne mornarice DTM 232, ćemo Mornare također srdačno pozdravljamo. A sada, evo igre u kojoj su omladinci, omladinke, izviđači, pripadnici teritorijalne obrane pokazali visoku spremnost, spretnost i izdržljivost u besprijekornom izvršavanju postavljenih zadataka. Evo više boja jadranskih susreta koji će nam donijeti nove bodove. Vidite, tu su za Lovran, pogledajte, natječu se Mirko Lončar, Branka Plavčić, Ferdi Mavrinac. Vidim, a ne čujem. Za momčad Poreča tu su izviđač Aleksandar Stojković, omladinka Vesna Janko i omladinac Željko Jurcan. Više boj, poznati zadatak, savladati sve prepreke, skinuti odijelo u moru prije plutače, donijeti natrag u rancu, objesiti ranac u šoške. Omladinci pored toga plivaju i sa puškom. Pliva se pojedinačno i svaka pojedinačna pobjeda donosi po jedan bod. Dobro, idemo na mjesta odmah. Pozor! Start nije uspio. Sudac Mahović daće znak ponovno za start.
Evo ga, sada je sve u redu. Krenuli su izviđači. Krenuli su izviđači da pokažu svoju spretnost i izdržljivost, da pokažu svoju plivačku sposobnost, da donesu svojoj ekipi bod. Vi znate iz naših ranijih emisija, nije potrebno posebno ponavljati, plivaju, preplivavaju prepreku, to je balvan u moru, zatim dolaze do plutače, tamo skidaju dio uniforme koji imaju na sebi, stavljaju ga u ranac, ranac vežu. I evo, sasvim podjednako oni to rade. Mladić iz Poreća kreće natrag, za njim odmah Mladić iz Lovrana. I sada će biti izjednačena borba. Evo ga, Poreć mala prednost, za sada. Uz njih su njihovi kapetani, kao što vidite, koji ih potre. Nevjerojatno! Izvanredna borba! Samo da se provjeri sadržaj u rancu, da vidimo da li je izviđač donio sa sobom opremu koju je morao donijeti. Evo. Jedan dio dresa, odnosno šlape. I uniforma u redu. Sve je kompletno, izviđač Lovrana je bio brži i osvojio prvi bod za, svoju ekipu. Idemo odmah sada dalje. Znak za start. O mladinkama, evo, krenule su mladinke po novi bod za svoju ekipu. Vidjet ćemo što će sada mladinke učiniti nakon ove izuzetno zanimljive borbe kod prvoga para, kada je natjecatelj Lovrana u zadnjim trenucima za prsa, tako rekuć, pobjedio svog protivnika iz Poreća. Evo, mladinke jedne i druge ekipe podjednako plivaju. Sada skidaju uniformu. Vi znate, one se ne smiju držati za plutaču za vrijeme skidanja uniforme. I to nije sasvim jednostavno. Pokušajte i vi. Dragi gledaoci, ako ste negdje na moru, na plaži, pokušajte i vi ovako zaplivati pa skinuti se. Evo, mladinka Poreća ovog puta je to ne... Da sada ne bude bod za Poreć. I baš kao što se to i priliči šampionima ovogodišnje serije Jadranskih susreta ekipama Poreća i Lovrana, rezultat je sasvim izjednačen. Već nakon prve dvije igre, u ovoj trećoj igri, vidimo da su ekipe doista izjednačene. Rezultat je za sada 2-2, odnosno 3-2 za Lovrancom, jednim bodom iz Višebojeva, a sada će opet biti izjednačen. Još jednom ćemo provjeriti sadržaj u rancu. I mnogo mora se donese. To naravno nije jednostavno, jer ranac oteža. Sve je ispravno, sve je u redu. Omladinka je donijela bod Poreću. Dakle, sada je u Višeboju 1-1. Evo odlučujućeg trenutka u Višeboju. Evo omladinaca u uniformama pripadnika, mornarskim uniformama pripadnici teritorijalne obrane su to. Evo, njihov je zadatak i nešto teži. Pazite, omladinac iz Poreća imao je već mali pek na početku. Pao je sa vrna, morao je ponovno krenuti sa istog mjesta i to je sada velika prednost za mladića iz Lovrana.
da, naravno. Pripadnik teritorijalne obrane iz ekipe Lovrana ima dovoljno vremena da bez žurbe obavi svoj zadatak. Vidite, on stavlja i pušku preko ramena i pliva sada sa puškom i rancem, dežureći jer mladić iz Poreča znatno je zaostao. S jedne strane provjeravamo sadržaj ranca što ga je dobio omladinac iz Lovrana. Treba pripaziti što radi i drugi natjecatelj, jer ako u ovom rancu trebalo biti, onda bi mogao to biti i bod za Poreč, recimo. I to se može dogoditi, ali čini se da to sada nije slučaj. Evo ga, sve je tu. Sadržaj ranca je u redu, sve je ovdje. Lovrančani su dakle osvojili još jedan bod u više boju i ukupnu pobjedu 2-1.